Ima li išta logičnije nego da se dječji vrtić na području Plitvičkih jezera zove Slapić? A u Slapiću slapovi zadovoljstva zadovoljne vesele dječice koje ovdje provode svoje dane, svoju svakodnevicu, a sve to pod kontrolom drži ravnateljica vrtića, gospođa Kristina Bobinac. Kristina, lijep pozdrav. Dobar dan, poštovanje. Mi ćemo malo pričati ispod glasa jer djeca spavaju, ali dovoljno glasno da nas svi čuju, odnosno da čuju vas kako ćete nam reći što dakle sve ovdje ima. Predstavite vašu ustanovu. Dječji vrtić Slapić djeluje na 3 adrese, na 3 lokacije. Trenutno smo na matičnom objektu Slapić gdje djeluje 4 odgojno-obrazovne skupine. Imamo još područni objekt izvan, tu u blizini, izvan u kojem je još jedna odgojno-obrazovna skupina. I imamo područni objekt gore na Mukinjama u kojoj djeluje 3 odgojno-obrazovne skupine. Ukupno je upisano oko 140 djece. Moram naglasiti da Dječji vrtić Slapić provodi i projekt Kad se male ruke slože, financiran iz Europskog socijalnog fonda. U vrtić je produženo radno vrijeme, radi od 6:30 ujutro do 20:30 na večer, a kroz popodnevni rad su nam upisana i djeca raseljenih obitelji iz Ukrajine. Kristina, kako izgleda jedan tipičan dan djeca ovdje u vrtiću? Što oni rade od kad dođu pa dok roditelji ne dođu kod njih? Naravno, ujutro je prvo doručak, da napunimo, da imamo energije za ostatak dana, ovisno o vremenskim prilikama. Ako su ljepši dani, najčešće su djeca borave vani, imamo veliko ograđeno dvorište, u blizini su nam i planine Mrsinj i Plješevica, pa odgajatelji najčešće sa starijom djecom odlaze u šetnje, na piknike. To recimo u ljetnim i ovim proljetnim mjesecima, preko Lika je ovo, preko zime imamo snijeg, u blizini područnog objekta gore na Mukinjama imamo i sanjkalište, odnosno skijalište, pa djecu vodimo i gore, tako da. Većinu vremena naši odgajatelji s djecom provode vani. Plitvička jezera, park je odmah tu u blizini, hodaju li, odnosno šetaju li do tamo, idete li s njima tamo? Naravno, područni objekt se i nalazi unutar nacionalnog parka, tako da su oni u svakodnevnim šetnicama zapravo u parku. Idemo i organizirano baš na jezera, vlakić, brodovi, u čemu djeca uživaju, mi odrasli naravno. Tako da, to je... Nacionalni park je jedna velika prednost ove naše sredine gdje boravimo i naravno našu djecu vodimo u nacionalni park. I onda djeca iz Slapića stanu pod onaj veliki slap i uživaju. Tako je. Uvjeti rada ovdje, kakvi su? Dakle, vrtić je renoviran 2015. godine i do 2023. kapacitet su nas zadovoljavali, no od 2023. godine imamo listu čekanja, tako da moramo proširivati vrtić, što je lijepa stvar i lijepo za čuti. U suradnji sa osnivačem općina Plitvička jezera prijavili smo vrtić na proširenje, tako da se nadamo, biti projekt je i prošao, nadamo se da će do kraja godine i krenuti radovi za proširenje još 2 odgojno-obrazovne skupine. Odlično, super, vidim da imate jako likovnu radionicu i likovnu grupu. Lijepi likovi vama, hvala na ovom razgovoru, evo, puno vesele i sretne djece. Dapače, dođite nam uvijek. Apsolutno, eto, toliko poštovani gledatelji u ovoj epizodi Đira Plitvička jezera, a dakle adresa na kojoj možete pogledati ovu, naravno i sve ostale epizode iz ove općine glasi www.đirtelevizija.com. Lijep pozdrav!